Zdravo društvo, danas snimamo novi video. Ostanite do kraja da vidite o čemu se radi. I naravno, ako se niste pretplatili, učinite to sada. Ostavite komentar i lajkujte video. A svakako ostanite do kraja videa da vidite kako namontirati kuinsku ploču. Ploču prvo postavljamo na ravnu površinu, da ne bi došlo do oštećenja, da je ne bi slučajno slomili. A zatim ćemo otvoriti plastične poklopce da oslobodimo priključne kleme. A zatim, kako ćete vidjeti na videu, pronalazimo mostove koje ćemo iskoristiti za premoštenje, pošto ćemo ovu ploču spojiti na monofazni priključak. Ukoliko želite da vam objasnimo kako da spojite na trofaznu ili na dvije faze, ostavite komentar i postavite upit. Ukoliko želite da spojite ploču na monofazni priključak, uradite identično kao i mi na ovom videu. Nakon što smo postavili mostove na odgovarajuća mjesta, nastavljamo sa pripremom kabla za priključenje na mrežu. Sa istog ćemo prvo skinuti izolaciju ili blankirati. Nakon što smo skinuli vanjsku izolaciju, isto ćemo uraditi i sa pojedinačne izolacije sa svakog vodiča. A zatim ćemo staviti završne priključne tuljke ili hilzne. I na samom kraju kabel spajamo na ploču, sa čim završavamo naš današnji posao.
Ukoliko se odlučite da ovo radite sami, obratite pažnju da uradite isto kao na video snimku. Naravno, kada smo pričvrstili kabel, vraćamo plastike na njihova mjesta. Počistimo nered i krenemo sa montažom direktno u radnu ploču. Prvo ćemo staviti zakačke da ne bi došlo do vađenja ploče. I kada smo sve odradili, naš priključni kabel stavljamo u priključnicu i u većini slučajeva dobivamo zvučni signal, a naravno i svjetlosni na ravnoj ploči. Obavezno obratimo pažnju da ispod ploče ne ostane nekih dijelova sa kojim bi mogli naštetiti istu. Počistimo sve ispod i lagano pritisnemo u radnu ploču. A za još ovakvih videa vi se pretplatite na naš kanal. Hvala na gledanju. Subscribe.